Poštovani gledatelji, dobra večer. Ovo je dnevnik televizije Herceg Bosne. Izdvajamo. Zaraza koronavirusom u BiH potvrđena kod još 240 osoba. Zaraženi načelnik Gruda, Ljubo Grizelj. HDZ BiH skromnom svečanošću proslavio 30. rođendan stranke. Unatoč pandemiji i problemima koje je donijela, u općini Čitluk svi planirani projekti bit će realizirani. Za naš dnevnik potvrdio načelnik Marin Radišić. U Kreševu se gradi mini sirana. Cilj je da u njoj proizvedeni sir postane prepoznatljiv brend i da se kvalitetom nametne na tržištu. Košarkaši Zrinskog počeli s pripremama. Posjetili smo ih na prvom treningu. Na početku dnevnika već uobičajeno pregled o broju zaraženih koronavirusom. U Bosni i Hercegovini je danas potvrđeno 240 novih slučajeva. 8 je osoba preminulo, podaci su entitetskih zavoda za javno zdravstvo. U Federaciji BiH od ponedjeljka je testiran 1271 uzorak. Pozitivnih je bilo 169. U Federaciji je od jučer preminulo 7 osoba. U Republici Srpskoj testirana su pak 422 uzorka, 71 je bio pozitivan. U tom entitetu od jučer je preminula jedna osoba koja je bila zaražena koronavirusom. Iz kriznog stožera Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi Hercegovačko-neretvanske županije priopćeno je da su u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar na koronavirus tijekom jučerašnjeg dana testirana 352 uzorka. U Hercegovačko-neretvanskoj županiji pozitivnih je bilo 21, i to 9 iz Mostara, 4 iz Konjica, 4 iz Prozora Rame, 2 iz Čitluka i 2 iz Čapljine. U klinici za infektivne bolesti SKB-a Mostar trenutačno se liječi 25 bolesnika, od kojih su 2 na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji, a ostali su klinički stabilno. Županijski i općinski sanitarni inspektori izdali su jučer 69 rješenja o samoizoliranju i izoliranju, a ukupno 1746. Iz Zavoda za javno zdravstvo Županije Zapadnohercegovačke javili su da je registrirano 29 novozaraženih osoba, i to u Širokom Brijegu 6, Grudama 11, Ljubuškom 7 i Posušju 5. Od prisustva koronavirusa oporavile su se 3 osobe iz Širokog Brijega. U samoizolaciji se nalaze 273 osobe. Na području Županije Zapadnohercegovačke na koronavirus je pozitivno trenutačno 146 osoba, i to u Širokom Brijegu 41, u Ljubuškom 13, u Posušju 33, a u Grudama 59. Jedna od zaraženih osoba u općini Grude je i načelnik Ljubo Grizelj. Da je pozitivan na koronavirus potvrdio je i sam načelnik. Prvi čovjek općine Grude i član predsjedništva HDZ-a BiH u idućim će danima tako se pridržavati liječničkih preporuka i svoju dužnost obavljati iz kućne izolacije. Načelnik Gruda je rekao kako se osjeća dobro. Grizelj je jedan u nizu istaknutih hrvatskih dužnosnika u BiH kojima je potvrđena zaraza koronavirusom. Od koronavirusa su se ranije oporavili prvi čovjek HDZ-a BiH Dragan Čović, premijer Hercegovačko-neretvanske županije Nevenko Herceg, načelnik Čitluka Marin Radišić, a trenutno se osim Grizelja s koronavirusom bore i predsjednik vlade Herceg-Bosanske županije Ivan Jozić te načelnik Žepča Matu Zovko. Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine danas je proslavila 30. rođendan. Nakon što su jučer u Zagrebu izaslanstva HDZ-a Republike Hrvatske i HDZ-a BiH položila vijence i zapalila svijeće na grobu prvog hrvatskog predsjednika i utemeljitelja HDZ-a Franje Tuđmana te ratnog ministra obrane Republike Hrvatske Gojka Šuška, program je danas nastavljen u Mostaru. Svečanost je zbog epidemiološke situacije bila skromna. Iza Hrvatske demokratske zajednice u Bosni i Hercegovini su 3 desetljeća. I to 3 desetljeća, kako je kazao prvi čovjek stranke dr. Dragan Čović, uspona i padova. Vrijeme je to u kojemu su, između ostalog, dodao je, od pokreta prerasli u stranku koja je pokušala očuvati sve ono što su njezini utemeljitelji gradili, a koja danas želi stvarati novo ozračje u Bosni i Hercegovini. Izgrađenom infrastrukturom na koju smo ponosni,
i kroz djelovanje Hrvatskog narodnog sabora, gdje smo ponovno snažili naše zajedništvo, ali i kroz naše sastavnice mladeži, zajednice žena, naše političke akademije, naših utemeljitelja, branitelja koji su predstavljeni i nastojat ćemo vrlo brzo da u tim sastavnicima se nađu i predstavnici ekonomije, naše gospodarstva koji također želimo na taj način ohrabriti da im budemo na neki način logistika. Sve to radimo sa više od 40.000 članova kroz jednu snažnu infrastrukturu diljem Bosne i Hercegovine i uz pomoć, svekoliku pomoć naše sestrinske stranke. A i sestrinske stranke, odnosno HDZ-a Hrvatske, podrška je stigla i danas na 30. obljetnicu osnutka. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini kao najmalobrojniji zaslužuje da i u promjenama izbornog zakona ostvari ona prava koja mu pripadaju i po Dejtonskom mirovnom sporazumu i po Ustavu, tako da će Hrvatska, koja je iskreni zagovaratelj europskog puta Bosne i Hercegovine, ali isto tako i zaštite Hrvata u Bosni i Hercegovini temeljem Ustava Republike Hrvatske, imati snažnog zagovornika, podupiratelja, a osobito budući da je i hrvatska vlada, HDZ-ova vlada, imat će doista snažnog partnera prema europskim vrijednostima. Današnji dan prilika je i za prisjetiti se samih početaka proteklog razdoblja te što je kroz rad i djelovanje ove stranke bilo osobito značajno. Jednostavno se isprepliču te slike, sve ono što je neko prošao, odnosno i HDZ Bosne i Hercegovine kroz ovih 30 godina, a ja se pokušavam prisjetiti za ovo vrijeme u kojem sam aktivna politički kroz Hrvatsku demokratsku zajednicu Bosne i Hercegovine. Teško je vratiti se unatrag pa kazati. Evo danas smo u okviru toga predstavili monografiju 30 godina, pa sam kazala da u toj monografiji mnogo toga nije napisano, ali da se pročitati i iščitati između redova. Znači, ona je puno sadržajnija od onoga što svaka slika i fotografija govori za sebe. To je puno događaja, to je puno stvari o kojima je predsjednik danas govorio, uspona i padova, raznih turbulencija i tako dalje. Ali ono što je najvažnije za Hrvatsku demokratsku zajednicu Bosne i Hercegovine da je uvijek iz toga izlazla snažnija i jača i zato je danas jedna od najorganiziranijih stranaka unutar hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Naravno, što je Hrvatska demokratska zajednica napravila u 30 godina, to je da je hrvatski narod ostao politički subjekt i da na braniku obrane opstanka kao političkog naroda za sva prava koja se treba izboriti u Bosni i Hercegovini. Pa može reći da je ključno da smo se organizirali i obranili u Domovinskom ratu i naravno sve one ključne borbe koje smo borili iza Domovinskog rata. Djelovanje Hrvatske demokratske zajednice u BiH Čović je podijelio u 4 razdoblja. Vrijeme rata, posljeratno vrijeme, početak 2000-ih i posljednjih 20 godina. No ono što je ispred njih, odnosno ambicija za budućnost. Ambicija i plan je da i u ovoj godini kroz izborni ciklus pokažemo onu stožernu ulogu Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, gdje idemo sami, odnosno gdje nastupamo kao dio Hrvatskog narodnog sabora jednako tako i mislim da ćemo imati puni uspjeh. Ali isto tako, naša ambicija je da ove godine, sukladno sporazuma koji smo potpisali sa SDA i on je već djelimično realiziran oko Mostara, završimo sporazum i kad je u pitanju izborno zakonodavstvo i osiguranje legitimnog predstavljanja svim administrativnim razinama konstitutivnih naroda, misleći na Dom naroda i predsjedništvo. Ja želim da Hrvatska demokratska zajednica zajedno sa svim prijateljima Bosne i Hercegovine gradi Europsku Bosnu i Hercegovinu. Put, europski put, NATO put, nema alternative za predstavnike Hrvatske demokratske zajednice u Bosni i Hercegovini i to želim da se zna jer se često oko toga špekulira. Inače, program obilježavanja 30. obljetnice osnutka HDZ-a BiH ove godine zbog epidemiološke situacije upriličen je nešto skromnije. Izaslanstva HDZ-a i HDZ-a BiH jučer su u Zagrebu položila vijence i zapalila svijeće na grobu prvog hrvatskog predsjednika i utemeljitelja HDZ-a Franje Tuđmana, te ratnog ministra obrane Gojka Šuška. Isto su učinili i danas u Mostaru za sve poginule i umrle hrvatske branitelje, nakon čega je upriličena svečana akademija i predstavljanje monografije.
Na konferenciji za medije predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović je, odgovarajući na novinarske upite, između ostalog prokomentirao i izjavu američkog veleposlanika u BiH Erika Nelsona da se Dejtonski sporazum mora mijenjati. Mi imamo okvir Dejtonskog sporazuma koji je proživio što je proživio kroz ovo vrijeme. Imali smo mi jako puno tih, nekad smo izvali puzajući promjena, dok ne bude jasne parlamentarne većine koja mora biti izražena bar dvotrećinskom većinom, jer je to izmjena, aneks 4 je izmjena Ustava, jasno je da oko toga neće biti govora. Što znači, mi danas imamo okvir prema kome trebamo graditi Bosnu i Hercegovinu, a da ćemo mi zbog potreba euroatlantske integracije morat napraviti svekolike preinake u Bosni i Hercegovini, to je vrijeme kada će doći, kad ćemo to ozbiljno razgovarati. Čitao sam ovo što je veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država ovih dana govorio, ali prije govorio na ovom tragu. Imali smo mi jedan takav pokušaj, ako se sjećate, travanskog paketa, dobili smo ga blizu, nismo uspjeli, znači to je jedan dosta zahtjevan posao. Mi svakako želimo u tom pravcu tražiti rješenja za racionalnu evropsku Bosnu i Hercegovinu i naravno potpuno očuvati jednakopravnost, konstitutivnost, suverenost hrvatskog naroda sa druga dva naroda, predstavljene kroz naše legitimne predstavnike. Evo, to je nekva crta, ali mislim da će trebati još dugo vremena proći da osmislimo i kreiramo naš evropski put kroz vrlo jasne vremenske naznake zajedno sa predstavnicima evropske administracije, da bi onda u tom kontekstu stavili i ove nužne promjene, pa onda dogovarati tu dvotrećinsku većinu, jer bez nje ovo ne treba ni razmišljati. Nelsonovu izjavu o potrebi mijenjanja Dejtonskog sporazuma komentirao je i član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Dobra je inicijativa američkog ambasadora koji je vidio gdje su problemi. Bosna i Hercegovina živi od Dejtonskog sporazuma nelegalno. Tako što je visoki predstavnik, taj masovni kriminalac, otimao nadležnosti Republike Srpskoj, prenosio na nivo Bosne i Hercegovine, mada Bosna i Hercegovina nema prava na te nadležnosti. Dakle, sasvim je svejedno da su on to preneli grubim silom ili su natjerali političare bez njihove volje da nešto učine. Suština je ista. Kršeno je međunarodni sporazum koji se zove Dayton. Bosni i Hercegovini se dali nadležnost oblasti financije koje nema u ustavu, date nadležnost oblasti obrane koje nema u ustavu, Bosni i Hercegovini date nadležnost oblasti pravosuđa koje nema u ustavu, date su nadležnosti vezane za obaveštajnu, bezbednostnu i strukturu, SIP-u i ostale koje nema u ustavu. Dakle, vjerovatno je inicijativa, pošto vidim da su ovi slavodobitno da to dočekali u federaciji, on misle da će to sada pokriti nekim ustavnim promjenama toga tipa. Dakle, niste uspjeli da urade ni butmirskim, ni pruskim sporazumom, odnosno procesom, tako da neće ni sada uspjeti. Središnje izborno povjerenstvo BiH danas je odobrilo sudjelovanje na lokalnim izborima u Mostaru, a nakon uklanjanja nedostataka za još 12 stranaka. Prijave tri političke stranke su odbijene jer i nakon ostavljenog roka stranke nisu otklonile nedostatke, priopćeno je iz SIP-a. O izborima u Mostaru govorio je danas i predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Mostar je sam po sebi, evo, tema već dugo vremena, dao Bog da smo uspjeli u konačnici uz ove napore koje smo napraviti dogovor oko izbornih pravila, izbori su zakazani. Ono što ja svakako nisam apsolutno podržao je da izbori u Mostaru budu odvojeni od drugih lokalnih izbora. Morali su biti svi izbori zajedno, nema ni jednog razloga. Ako mogu u Mostaru biti 20.12., onda su svi trebali biti 20.12. ili neki drugi termin koji je odredio, neko to treba odrediti. Urađeno je što je urađeno, mi ćemo se pripremati, već se pripremamo. Jučer smo predali liste za sve druge općine i gradove, uvjereni smo da ćemo i sve dobiti, bez izuzetka. A što se tiče Mostara, vremenski ciklus je smaknut, sad trebamo dati koalicije do kraja mjeseca, potom i prijedlog naših kandidata za gradsko vijeće. Već je krenula kampanja, već je krenula klasična kampanja za Bosnu i Hercegovinu. Začuđujuće se uključuju već i neskriveno i institucije vjerske Bosne i Hercegovine, to više neskriveno, jer vi imate već predvodnike tog procesa koji javno pozivaju ko s kim treba koalirati, šta treba uraditi i tako dalje. Sve je to jedan, ja bih rekao, dobar
trenutak za pripreme ili dizanje atmosfere ili temperature da izlaz od Mostara bude maksimalan, ja sam uvjeren da će ona biti maksimalan, i sa jedne, druge i pete strane, da tu ne budu dvije strane, kao što sam isto tako uvjeren da u ambijentu koji imamo izbornim zakonom, a tamo su vam maksimalne i minimalne kvote, maksimalno 15 predstavnika jednog naroda, minimalno 4, jasno je kako to zbrojeno izgleda, jedan iz reda ostalih, mi vjerujemo da ćemo kroz svoje liste doći do natpolovične većine u gradskom vijeću i sve ćemo učiniti da uz sve loše stvari koje imamo danas i ambijentu u Mostaru, u ovom vremenu od neka 3 mjeseca ispred sebe, pretvorimo u jednu afirmativnu priču, jer dugo se čekalo, treba svakom dati priliku da ovaj put kaže što želi. Još bi sretniji bio, to je moje zalaganje, bilo da gradonačelnika biramo izravno, tako da smo mogli imati 20 kandidata, pa da građani u Mostaru biraju koga žele. Međutim, zadržali smo ovo dosadašnje smjer da ćemo kroz gradsko vijeće po procedurama kako je to tamo predviđeno birati gradonačelnika. Ja sam uvjeren da svojim radom dosadašnjim i ono što ćemo raditi u buduće kroz jasne projekte će biti prepoznato to kroz svih onih koji vjeruju da ovo što radi HDZ kao stožerna stranka, tako smo obilježili u 30 godinu, zajedno sa svojim partnerima će dobiti adekvatnu potporu Mostara. Unatoč pandemiji koronavirusa te smanjenju prihoda, svi projekti na području općine Čitluk koji su bili planirani biti će realizirani. Potvrdio je to u razgovoru za naš dnevnik načelnik te općine Marin Radišić. Potvrdio je i kako će na predstojećim lokalnim izborima ponovno biti kandidat HDZ-a za načelnika općine. S njim je razgovarao kolega Tihomir Šutalo. Mi smo na zadnjoj sjednici općinskog vijeća usvojili smo polugodišnje izvješće. Prihodi su nam 3,6% manji od planiranih. Prva tri mjeseca su bila odlična, četvrti loš, peti posebno loš. Šesti se već vratio u neke planiranu visinu. Tako da vjerujem da će sada nastaviti puniti ono po planu. Imamo dosta projekata koje smo planirali i ja vjerujem da ćemo uspješno sve i realizirati. A što se tiče novca koji bi trebao stići s viših razina vlasti, je li vaša općina u tim planovima i ako jest, o kojim iznosima riječ? Pa je, mi smo već dobili ugovor koji smo potpisali sa Ministarstvom financija Bosne i Hercegovine, gdje će naš proračun doći oko 375 tisuća maraka koje ćemo mi iskoristiti za infrastrukturne projekte koje smo planirali. Evo, ono što je karakteristično za općinu Čitluk jeste sektor turizma koji je najpogođeniji ovom pandemijom. Kakva je trenutačno situacija u Čitluku? Pa evo, od samoga početka situacija tu nije dobra. Turistička djelatnost je najviše pogođena, a činjenica da kod nas ima puno gospodarskih objekata koji su usmjereni na turizam, uslužne djelatnosti, prijevoz, stanje nije dobro. Mi smo očekivali da će se možda granice i otvoriti ranije, da će se dogoditi nešto kao što i Hrvatsko, da se pokuša barem nešto spasti, naravno uz poštivanje epidemioloških mjera. Međutim, evo, kod nas nije to bilo i dolazaka ima dosta malo. Evo, kada spominjemo dolazak stranih gostiju, sve će to naravno utjecati i na razvoj gospodarstva općine. Jeste li možda razmišljali o odustajanju od nekih projekata i ako jeste, koji su to projekti? Pa, s obzirom na ovo kako je bilo punjenje proračuna i kako ide, mi nećemo odustati ni od jednoga od onih značajnijih projekata, posebno infrastrukturnih projekata. Dvorana osnovne škole u Bijakovićima se radi. Za nekoliko dana će biti natječaj za izgradnju kulturno-informativnog centra, znači zgrade u Čitluku. Ulažemo dosta u komunalnu infrastrukturu, kanalizaciju, isto tako u cestovnu infrastrukturu. Dosta ulažemo u javnu rasvjetu. Evo, kroz središte Čitluka smo promijenili smo rasvjetne stupove i stavili smo led rasvjetu, isto kao u nekim dijelovima Međugorja Bijakovića, a isto tako u nekim naseljenim mjestima sudjelujemo u postavljanju
javne raste. Ima toga dosta i ja vjerujem da ćemo mi to sve ostvariti. Evo, načelniče, za kraj približavaju se lokalni izbori, naravno ako oni budu održani, hoćete li vi opet biti kandidat Hrvatske demokratske zajednice za načelnika općine Čitluk? Hoću, bit ću znači, ponovo drugi puta kandidat za načelnika općine Čitluk ispred Hrvatske demokratske zajednice, tako odlučen na općinskom odboru i ja vjerujem da ću ostvariti uvjerljivu pobjedu, isto kao i lista HDZ-a Bosne i Hercegovine za općinsko vijeće. Kreševo je jedna od rijetkih općina u središnjoj Bosni koja ima poljoprivrednu zadrugu. Osnovana je s ciljem pomoći tamošnjim poljoprivrednicima. Aktualni projekt je izgradnja mini sirane, a u Kreševu vjeruju kako će uskoro sir proizveden u njihovoj općini postati novi brend te kako će se kvalitetom nametnuti tržištu. Kreševo je općina koja ima potencijala za razvoj poljoprivredne proizvodnje. Iz tog razloga u toj općini osnovana poljoprivredna zadruga. Zajedno su je osnovali općina i poljoprivrednici. Ona je osnovana od strane 12 poljoprivrednika, točnije 12 osnivača, a trenutno broji 26 članova zadruge. Ona je najviše osnovana iz cilja kako bi svim tim našim zadrugarima pomogli u ostvarivanju njihovih prava, u ostvarivanju nekih poticaja i naravno bilo kakve vrste pomoći vezano za poljoprivredu. Mi smo otvoreni za suradnju sa također i drugim općinama. Naravno, radit ćemo na povezivanju zadruga u našoj županiji, kako županiji, tako u federaciji, na koncu samoj državi Bosni i Hercegovine. Jedna od aktivnosti zadruge je otkup mlijeka. Trenutno imaju 19 kooperanata. Otkako je prošle godine općinsko vijeće donijelo odluku o poticaju iz 20 feninga po litri pomoći proizvođačima mlijeka, njegov otkup povećao se za više od 3000 litara. Trenutno ga voze za mljekaru u Fojnicu. Ono na čemu smo veoma zahvalni općini Kreševo je da otkupna cijena mlijeka je 60 feninga i plus što je općina od protekle godine početka, odnosno od mjeseca siječnja, ona je uvela subvencioniranje svih naših proizvođača mlijeka. Subvencioniranje iznosi 20 feninga po litru i naravno svi oni proizvođači koji uspiju ostvariti pravo na federalni poticaj koji iznosi 26 feninga po litru, a jedan od uvjeta je da mogu ostvariti količinu od 1500 litara kvartalno. Projekt na kojem se trenutno radi je osnivanje vlastite mini sirane. Renovirane su prostorije nekadašnje osnovne škole u Crnićima. Nabavljen je dio opreme, a sa urađenim upoznati su i vijećnici općinskog vijeća koji su projekt obišli na dan općine Kreševo. Naši proizvođači mlijeka itekako raduju se svakom novom koraku kojeg mi načinimo u pravcu stvaranja ove mini sirane. Dobar dio opreme, kao što ste mogli vidjeti, je već nabavljen. Jedan dio opreme je isto naručen i u dolasku je, a nadamo se da ćemo u skorije vrijeme kompletirati sve ono što je potrebno, uključujući i ovo nešto sitno preostalih građevinskih radova, tako da ovdje onda tu imamo jednu zaokruženu priču kad je u pitanju mini sirana. Jedan od utemeljitelja zadruge u Kreševu bio je i Borislav Jurić iz naselja Bjelovići. Raduje ga što se proširio otkup mlijeka na veći broj kooperanata, kao i drugi projekti koje je zadruga pokrenula. Prva ideja koja mi je silna u glavu, to je bilo ne mogu više izdržati kod privatnika da radim. I onda sam krenuo u osnivanje stočnog fonda, imao sam 4 krave u uštali, krenuo sam sa proizvodnjom mlijeka. Supruga je ošla na operaciju i onda sam morao da smanjim za 2 krave. I sad je se, evo sad smo se proširili, hvala Bogu i načelniku i općinskom vijeću i evo imamo novu direktoricu koja se bori za nas. Stoji nama iza leđa, pa ja suznam ovoga dragog da ćemo mi krenuti, da će biti ona i sirana da će da proradi, da će da proradi još veći broj kooperanata, da nas bude, da ima i opština, a da imamo i mi nešto. Kako bi počeli s proizvodnjom sira, očekuju ostatak opreme. Raduju se i novim radnim mjestima, a ne sumnjaju kako će sir proizveden u njihovoj općini postati novi brend koji će se kvalitetom nametnuti tržištu. Koliko je samo puta Simfonijski orkestar Mostar svojoj publici poklonio vrhunski glazbeni doživljaj. Jedan zanimljiv video uradak snimljen na kuli Hercega Stjepana Kosače u Ljubuškom samo je najava za budući festival mladih talenata koji nam pripremaju. U
oni sate i sate provode vježbajući unutar uskog kruga ljudi, a kada iziđu van sa svojim djelima, publika šarolikih preferencija ostane oduševljena. Žeđ kvalitetnih glazbenih događaja Simfonijski orkestar Mostar će nam utažiti kroz Mediteranski festival mladih talenata, koji bi trebao izrasti iz dosadašnjeg koncerta slične organizacije. Dakle, slično podneblje u kojem odrastaju mladi ljudi, kao što ste rekli, Snigmak Sakule u Ljubuškom, u kojem su ukorporirane naše hercegovačke ljepote, vidjela bi veleposlanstvo te 22 zemlje, kao i glavni gradovi i glazbene škole u tim glavnim gradovima, i vjerujem da ne bi puno prošlo i ne bi puno čekali na odgovore prvo nagrađene djece iz Grčke, iz Alžira, iz Maroka, iz Španjolske, iz Italije, da ne nabrajam ostale zemlje Mediterana. I mislim da bismo, ne vjerujem da bismo to uspjeli sljedeće godine, treba biti realan, ali za 2 godine mogao bi se u Mostaru održati jedan jako ozbiljan festival. Dovesti ovdje mlade svirače i pjevače te njihove učitelje pothvat je vrijedan svačije pozornosti. Nije samo Mostar u središtu ove priče, već ideja obuhvaća većinu okolnih gradova s glazbenim školama. A od toga bismo profitirali apsolutno svi. Kako? Djeca su, dakle, malodobna i došla bi u pratnje svojih profesora. Profesori bi održavali svoje majstorske radionice u svim hercegovačkim mjestima u kojima postoji glazbena škola. Tako bismo imali priliku, recimo, gledati profesora violončela iz Grčke koji u Širokom Brijegu drži svoju majstorsku radionicu. Ili, recimo, profesora iz Španjolske koji u Širokom Brijegu drži sata violine. Sva djeca nastupala bi u koncertima u Čapljini, u Širokom Brijegu, u Ljubuškom, u Posušju, u Čerinu, a finalni koncert bio bi dakako u Mostaru. Dok se ideja korak po korak realizira, zašto se već javljaju sponzori iz gospodarskog života, svakako će se aplicirati i na međunarodne projekte, ono što nam uskoro slijedi, to jest u rujnu na početku nove sezone, upravo je novo izdanje koncerta mladih domaćih snaga. Znači, imamo potvrdu da će nam doći djeca iz Dubrovnika, iz Splita, iz Osijeka, iz Zagreba i naša djeca iz Mostara, hercegovačkih škola i nešto djece iz sarajevskih glazbenih škola. Naravno, opet ćemo se pojaviti u velikom sastavu, zato što će tu biti i kompleksnijih dijela. Uzet ćemo nekoliko mladih ljudi koji su na glazbenim akademijama, tako da jedva čekamo. Dakle, da pokažemo našim sugrađankama i sugrađanima kakve imamo talentirane mlade ljude i kako orkestar može vrlo brzo prerasti u orkestar sastavljen pretežito iz ljudi iz Hercegovine. Ali kako je glazba univerzalna radost i kako nema, znači čovjeka kojeg ona ne može dotaknuti svojom energijom, nama uopće nije bitno otkud dolazi čovjek koji želi živjeti i raditi u Mostaru. Ako ima želju živjeti i raditi u našem gradu, on je dobro došao, ma otkuda dolazio. Ravnateljica i glazbenica Zovko svoju voditeljsku ulogu simfonijskog ne želi samo određivati. Njezina želja je da se uz ovu talentiranu ekipu vežu dugoročno vrijedni projekti koji će nadograđivati temelje glazbenog obrazovanja, a publici ostaviti brojne lijepe uspomene. Košarkaši Zrinskog započeli su s pripremama za novu sezonu. Iako se još ne zna datum početka prvenstva, klub je odlučio krenuti u pripreme s vrlo mladom ekipom. Na prvom treningu posjetio ih je kolega Marin Suton. Trener Neven Nikolić radio je odličan posao u protekloj sezoni. Zajedno sa pomoćnikom Ivicom Petrićem probat će razvijati mlade igrače. I kako sam kaže, trenirat će najviše u cijeloj ligi. Većina igrača iz prve petorke napustila su klub, ali mladi trener ne traži alibi. Jako malo igrača iskusnih je ostalo prošle godine, ostali samo Tihomir Vranješ. Ovi svi su ostali napustili klub. Ovim mladim momcima smo priključili Luku Andrišića i Svetana Kneževića. I imamo plan da uđemo još jednog playmakera iskusnije koji bi povezao naše redove. Klub su pojačali Sreten Knežević i Luka Andjušić. Knežević igra na poziciji centra i krilnog centra i stigao iz Heliosa, dok je Andjušić back shooter koji je 5 godina proveo na koleđu u Americi. U Mostar je stigao iz ekipe Metalac Valjevo. Što se tiče Mostara kao grada, imali smo prilike malo da prošlamo, da vidimo, zaista je super. Prvi put sam ovdje, ali sam čuo dosta lepih stvari, bit će vremena i da se obiđe i da se vidi što treba da se vidi.
tiče ambicije ove godine, kao što si rekao, dosta mlada ekipa, očekujemo da igramo sa dosta energije, pre svega dosta trčanja i da pokušamo da izborimo što bolji plasman u prvoj ligi. Prošle sezone Zrinski je bio blizu mjesta koja vode u play-off. Ove godine žele zadržati prvoligaški status uz dobar rad s talentiranim igračima. Jedina ambicija ove sezone je da ovi momci koji su sada tu, kad se završi prvenstvo, budu bolji igrači nego što su bili na današnjem prvenstvu. Nadam se da će to biti dovoljno da ispunimo ostale ciljeve. Primarni cilj, prioritet je da ostanemo u ligi i da razvijemo mlade igrače. Još se ne zna ni datum početka prvenstva, ni tko će uopće igrati ligu. Mnogo toga je nepoznato, ali u Zrinskom su, kako kažu, spremni na sve opcije. Službeno se još ništa ne zna. Međutim, u kuloarima se priča da prvenstvo starta 3.10. Ne zna se još ni u kojem formatu, koliko će klubova igrati, da li će igrati hokeja, da li će igrati ovi ABA 2 ligaši, sve to u zraku. Jer mi ne znamo u biti šta će biti sa ABA ligom, da li će se ona uopće igrati s obzirom na ovu situaciju sa koronom. Mislim da će se nacionalna prvenstva igrati. Sad u kojem formatu još ništa ne znamo, niti ko ispada, koliko klubova ispada, apsolutno se ništa ne zna. Nikolić i Petrić su na prvom treningu imali na raspolaganju 12 igrača i možda s najmlađom momčadi u ligi krenuli u pripreme. Do kraja prijelaznog roka očekuju pojačanje na poziciji playmakera, što smatraju dovoljnim za ispunjavanje ciljeva kluba u novoj sezoni. Gledali ste Dnevnik. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.